Održana je sjednica Županijske skupštine Zagrebačke županije. Na aktualnom satu pronašla su se brojna pitanja vijećnika poput kada se može očekivati završetak europskog projekta Regionalni centar kompetentnosti, ima li županija strategiju razvoja sporta, je li raspisan javni poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi, koliko potpora je dodijeljeno poduzetnicima s područja županije, s koliko sredstava u ovoj godini županija potiče razvoj poljoprivrede i ruralnih područja, te brojna druga pitanja. Na 11. sjednici Županijske skupštine Zagrebačke županije usvojen je prijedlog izvještaja o izvršenju proračuna za razdoblje od 1. siječnja do 30. lipnja. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić ovogodišnji je proračun ocijenio dosta dobrim, jer u odnosu na ukupne prihode daje mogućnost da se provedu svi planirani programi i projekti. Na sjednici skupštine su neke točke koje mi se čini i dosta bitne. Nije previše, ali jedna od tih je i izvršenje proračuna u prvih 6 mjeseci. Mogu reći da smo tim izvršenjem izuzetno zadovoljni, jer ono je na razini, recimo prihodi su na razini 53 milijuna eura, to je 20% više nego je to bilo u 2022. godini, a troškovi su na razini troškovi su se dogodili u visini od 28 miliona 771 tisuća, a to je opet na razini povećanja u odnosu na 22. za 25,87%. To je proračun koji je dosta dobar, koji u odnosu na ukupne prihode daje mogućnost da sve one programe i projekte koje smo si zamislili u ovoj godini možemo riješiti, što znači da imamo jednu stabilnost. U radu županijske uprave posebna se pozornost posvećuje pripremi projekata za nacionalni plan oporavka i otpornosti. Prošlim rebalansom, tako su, podsjeća Kožić, osigurana dodatna sredstva za izradu projektne dokumentacije. Ono što posebno radimo i što se trudimo, to je priprema projekata za nacionalni plan oporavka i otpornosti. Radimo to na razini ukupnog broja škola, a to je 31 projekt. Znate, uvijek se nešto govori, već nije krenulo. Nije krenulo zato jer moramo napraviti projekte. A projekte ne možete napraviti od danas do sutra. To je u tijeku i ja sam siguran da, evo, i prošlim rebalansom smo osigurali dodatna sredstva za te projekte, projektnu dokumentaciju, da ćemo to sigurno razriješiti, imati dalje onda još kvalitetnije obrazovanje obzirom na strukturu školskog prostora i sveg onog što bi omogućilo onda cijelo dnevnu nastavu. Jedan od najznačajnijih projekata, a prva mu je faza pri kraju, svakako je Regionalni centar kompetentnosti. Riječ je o projektu čija se realizacija odnosi na 3 škole i smatra da takvih programa za sad nema u državi. Jedan od značajnijih kojih na neki način volimo dosta o njemu govoriti, a prva faza je pri kraju, to je Regionalni centar kompetentnosti, to je projekat koji, evo, se odnosi na realizaciju kroz 3 škole, to je Srednja strukovna škola Gorica, pa Samobor i Dugo Selo. I mislim da je to nešto što čak u državi, čini mi se, takvih programa za sad nema. I nadam se da ćemo onda i dalje razgovarati vjerojatno i za buduće faze, što bi značilo čak i nekakav program realizacije koji bi se morao uskladiti, odnosno zakon o obrazovanju morali uskladiti sa onim što činimo u Zagrebačkoj županiji. O svemu što se radi u Zagrebačkoj županiji moglo bi se podugo govoriti, mišljenja je župan Stjepan Kožić. Uvjeren je kako nema posebnih problema u Zagrebačkoj županiji, a kada toga nema, onda sve ono što kanite i planirate nije lako realizirati, zaključio je župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić u nastavku sjednice, u kojemu je i usvojeno izvješće o radu za razdoblje od siječnja do lipnja.